šta ima ljudi, moj ime je Joke i danas igramo GTA 5 online i to nakon dugog vremena, danas igramo s Mateon, e, danas smo čak mislili ići na Chiliad, na Mount Chiliad e, sa Bemama, ponovo i meni je tu motor, ne možeš šira. znači samo je prije ubilo i... E, zapravo nije me ubilo, nego mi je, je ubilo me, ali ka policija mi je uzela motor i onda ga odnijela skroz tamo. I ja sam moram ići po BMW. Znači, mislili smo doći do tamo i opet ko u prvom ovom videu, Zato to bi ja prvi video, ja mislim da e, je, to, onaj napravi gledaj ja ga nisam ispija, je jega mate, ali... To ćemo pokušati puno, ne znam, ono, bit će pustolovina. To, to, je više kao pustolovina, ne, ono, no, idemo sad, baš zbog toga. Ali idemo zbog toga. <laughs> ali eto, to nam je cilj, ali to je više pustolovina, ka samo da uzme sa ovdje. Moram uzeti ovu, da izađem iz auta, da mi ne bi... Štveri, ja da ne mogu čač, čak, ovu auto uzeti u garažu. Eto ga. I ja me sam bemu. E, sad idemo, idem zapravo do E, da idemo, šta ćemo stvari znam zapravo šta ćemo e, u, u put smo sve vozili do tamo, ovaj put to sigurno nećemo, zato jer mi se ne da više stiskati x ono, prstni od pabija ima sam upalu mišića na prstima <laughs> e, tako da ćemo uzeti e, oni na gradilištu u pustinjima nekakav ko veliki bager, ne bager, kako bi to rekao, je li to bager ili ne znam, neki koji nosi zemlju. I sam tu stajemo i to je to. I vozimo put e, Čilijada. To je to, ono, ne, nema to. O, stunt! A, ništa. <laughs> Mislio sam da će biti stunt. Di ovi Mateo, Mateo biži od mene. Da idem vam, ovo on biži, ne znam šta on izvodi. Jel on uopće, a je on je u Zabemu. Idemo, idemo auto putem. O! Koji si ti debil? Za sam pogenia. Vidi. Nema pojma vozit. Tu, tu je, tu je bila pješački. Jel? Nije čak bila pješački. Na <laughs> Evo nas na... Tu je Mateo blizu. Sada sam već stavio svoj kao checkpoint. Jel označila da je trebamo vozit. Znam je to. E, vozim auto putom, <laughs> da smo na bicikli, ali eto, pokušavam e, ovako na auto, želim skoči na auto, onda da samo se vozim, Ma, mate pričekajme, evo ja, mate ćemo sad pričekati, ja. evo, nisi tako, stani samo na krustu i ne ovozi dalje, tako bi prebrzo došli, jer idemo auto putom, pa onda auto cestan to, ajde skok, A, za malo, Ajde, još yes, ne, pa kako? <laughs> Ma ovdje pomalo što cijelu kolonu napravio. <laughs> Eto, a daj, Fak. A ne mogu tako. <laughs> Pogledajte kolika je samo kolona. <laughs> ok, mate, idemo, nastavljamo našu pustolovinu. O, oh, trebamo skreni. Žmigavac, žmigavac. <laughs> Zavrima, trebamo, trebamo ruku. Ona sa strane. A, oh, fuck, malo sam pak. Kako nisam se ovo ispjela, ja da sam tako blizu. Trebam, trebam pokušat ovaj. Čekaj, okay. ja ću malo pričekati ću ovdje stopirat, taj stoj, moram stopirat sve ovaj. Evo ga, evo ga, evo ga. A, ništa. Ponovo, ništa, kako je ovo teško. Gdje je, gdje je, tamo, je. negdje. Sad ću ga opet Evo ga, šuik se vozimo. <laughs> Sad pokazujemo ljudima srednji prst, gdje su auti? nema. Evo ti srednji prst, obzavijao sam se, evo srednji prst Mate di što je op <laughs> Mate imaš istu masku koja Srednji prst pokazuj ljudima To je to E idemo lagano mi <laughs> Pokazuj srednji prst to je to Nekaj kolona iza nas, ne daj da prođu Ah, pazi Ne, proša jedan smrad Ne ne, di drugi smrad je proša. Ne daj više da prolaze. Evo ti srednji prst. <laughs> ne, i treće smrad. Evo ti u prst. <laughs> Sad ću te razvi. Flerganon! Dar ne mogu baš razvi flerganon! a Ali ništa vidi, prolaz... Ne! Aj, me policija, vata me policija. Dvi zvijezice, mata ajde tamo je, tamo je oni auto. Ajde, možda moram, oj meni, ono će kroz ulaz, okej, okay, kamifo, okay, pristojni, moramo ići kroz ulaz. One, ne, eno policija tamo dolazi. Evo tu su sve. Idem kroz ulaz. Ah, oh, fuck. Okej, okay, dobro, dobro, izbjegao sam. Kroz ulaz, evo oh, bok. Ah, oh, fuck. Ah, oh, fuck. <laughs> dobro, bježi, bježi. Bježi, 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 bježi. Evo ga, idemo tu, skok. Ah, oh, ne, fuck. Pre rano sam skočio biži, trči, ne, ne, a fuck. Oh, eno ga, eno ga, eno ga, ga, mate, mate, vidio sam ga. What oh, the fuck, i to je isto ja, Navezi i drugi ćemo. <laughs> o, oh, navezi i ćemo oni tamo. Ok. <laughs> e, uzmi, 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 ojde bemo. Bemo, gorije, gorije, skroz. Idemo po njega, Skroz gori, a ah, fuck, ne mogu se uspeti, Mate, onoga tamo, ovdje nam je lakše, nećemo onoga tamo uzeti, ovdje nam je lakše, nam je ovoga uzeti, zato jer doli pade na tamo da uskočimo u ovo, jer previsoke ovako da uskočimo. Znači, sad kako ćemo, koga vozi? O, oh, počelo mi se spavati. <laughs> ok, ti vozi, a ja ću vozi BMW. Ajde, ti dođi doli, onda ćemo mi to. Eto ga, ajde. Ajde više, Oh, what the fuck? <laughs> Samo da je checkpoint. Oh, what the fuck, ne! Ah! <laughs> ne! Ne, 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 ne! <laughs> ok, nisam ništa vidio. Samo da stane na biciklu. Ok, evo ga. Te, ajde, mate, Iden Idemo, prelagano. Hop, baš. Iz prve. Hop! O, ništa. Hop! Ne, <laughs> what the fuck? jesu ovo tri? Što je nama, Bog, te mi, bila najbliža tri tu i mi uzmemo do? Tri su, i mi uzmemo samo jednoga. <laughs> ok, staj ih tu. Eto ga, tu saj je baci da ne bi ispala. Ja mislim se da teže ispadne ako je bacimo. Ja mislim. A bacit ćemo na Eto ga, tu stani. sve malo gurni tamo. Uz kraj. O! Aj, ovi se Eto, tako tramo. Eto, sam da ja gurnem svoju mate. Ne, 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 nemoj! Okej, okay, nema veze, ti ostani gore. Ja ću voziti kad sam već pa ne mogu se onako popet više. Evo, a vidi ovo auto, mogli smo uzeti ovo auto da ih zada nosim. Ba, zašto si pa? Aj, popne se ponovno. Ajde, čekaj, taj. Ajde. Ajde, popni se više, ajde. Brže, brže trči. Nemam vremena. I... Yes! To je to. Yeah, we are going on a trip and we sucking niggas ik... Da, da, Okej, <laughs> okej, <Okay, okay>, ne. <laughs> Ovo je bolesno bilo. <laughs> <laughs> nisam gej, <gay>, nisam gej. <laughs> uh, ajde, mate, tu krenuli smo. Idemo na pustolovinu. <laughs> We are going on a trip. And... <laughs> otvori to. Otvore! Neću da otvori, nema veze. <laughs> Možda mi to i razbi. I krenili smo! <laughs> Eto ga. Ovo ide presporo. O, mate, malo glič. <laughs> O! Oh, digni se! Oh, oh. What the fuck? Šta se deša? UAAAHAHAHAH! What the fuck? Mene još policija! Kako šta ga ja ubijam? Bicikle su ga ubile! Pišeš da sa ga ja ubijam? Okay, ah, idemo na dvije sa. Neka uzme policijsko auto, ne znam, nečije. Neka, neka, uzme neko drugo auto, ne, ne da mi se sa, da on se penje, ne, u stvr neće ni uspiti se pet, zato jer nema niti jedna ovdje baš uzbrdica, onako brdo, ko da bi skočio na to. Ok, mi idemo ovim putem, to je najsigurniji put. O, treba mi tri godine. <laughs> I evo ga Mateo uzao, gdje eh, je Mateo, eh, tu treba negdje okolo. Uzeo, aha, evo te tu su. policijsko auto ja vam moram pokazati kakvo je njegovo policijsko auto. Dok smo vozili, <laughs> evo već vidite, malo, dok smo vozili, on je crno ispod mene prolazio, tako da <laughs> auto mu se zgnječilo totalno. <laughs> moram vam pokazati kako je ovo. <laughs> Dio ovo. Mate. Mate. <laughs> Mateo umire <laughs> pod zemljom nje. Ok, ja sad ću izaći, sad ću vam pokazat kako on izgleda. <laughs> glava mu viri iz aute. <laughs> aj <Ajme>, meni. <laughs> Evo, to je njegovo perfektno auto. <laughs> Vidi mu se glava mu viri i kroz krov. Šta? Gdje su bicikle? Ne, kako su ispale? Nemoguće, aj, what the fuck? Ovo je nekakav glitch. To je isto ono isti gličko ko kad uđemo u zatvor, oni video ste vidjeli da nije bitno. I lovo bicikla je. Yeah. Kako ovo? Šta mi je? Ja, ja ovdje ću zaspat. Na ovom ovaj je video. Ajde, a ti ćeš voziti. Ne, što ja izvodim? What the fuck, nešto mi je gličalo. nemoj me opet Okej, <laughs> Ok, dobro. Dali sve u biciklu. I sad treba, ti aha, ti dođi tamo, onda ćemo ići, eh? Evo, evo ovdje tamo dobro. Tu, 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 ostani, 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 ostani. Ne, ne, nije još stvari dobro. Tu, eto, ostani, skok! A, fali, sam sve. <laughs> Eke, nije dobro, naći ti bolje isto. Eno, tamo čak mislim da sam vidio jedno. Koje je dobro, malo će nam evo tu. Evo ovdje, trebati nam više vremena da se popnemo, ali dobre. Ajde, popni se. O, šta, šta sam napravio? <laughs> Ok, nije bitno, idemo dalje. Ponovo se popni, zaleti se. I idemo će nije još. <laughs> I skok! O, tako blizu, tako blizu. Ali nisam uspio. Idemo ponovo, idemo ponovo. Skok, skok, skok. Trči, trči, trči. I koji trči vozi? To je to. Opet to da stanem. Tu kut. Jed what the fuck. <laughs> e, došli smo do ode i meni se čini da mi ne možemo, da, ne možemo, zapeli smo. Ne, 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 zapeli smo. Dobro, <gled> znači, sve smo prošli, sve i mi smo zapeli tu. Pa ne možeš švira, ja ne želim ići biciklama, ne. Ne možeš švirovat. I sad smo skužili da ima još jedan put do Čiljada vrha i to idemo sad. Idem unazad, daj. Pip, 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 pip. <laughs> I ovo sam ne edita, sad jer ja bi video pre, pre dug. Ja želim da bude video nekih 20 minuti, to 18, 20. Ne, ne volim kaj previše, da je 30, čovječe ko će mi to... Previše mi čak i 20, ali 30 na šans. Tu, tu bi se sad trali penja, a ne, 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 nije, nije ovdje. Tu je previše strmo za nas idemo drugim putem. I to je, a stvarno ja ne znam je li bolji ili je ka gori. Čini mi se čak da je gori ovi put, možda. Za, ka, za popet se na Mount Chiliad, ka vrh. Ok, sad možemo mi gledajte. A ima ovi snage čak, kamion, i on to kao da on neće, on niti ni ovo uspio. a evo neće. Ajde, vozi, možeš ti to. Ajde, ja vjerujem u tebe, Ž žutko ili kako bi ga zvao iz ne, ne zva stvar. <laughs> Okej, okay, nemam puno. E, samo za su mi spale bicikle. Ove, beme, isto, to je to. Ovo kako je strm. Kako je strm put, ja ovo ne mogu, promalje put, pa da je šećen po ovome, ne bi uspjela. Idemo tu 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 tu. O, padamo, padamo, ne padamo. Ajde, ajde, ajde. Uj kako koliko ima snage. Pa ovo odličan kamion. Ili bager. Kamion, bager, isto. Ne znam zapravo. Je li to bager ili kamion? Jel je to kamion. Aj kamion ćemo ga zvati. Eto ga je. I tu se penj... one. ne. O ne. Pa najteži dio on. Whoa! What the fuck? Ne, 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 ne! ne! Bicikle su mi pale! Ne! O, oh, na dva kola! Aaaaaa! Ah! <laughs> yes! Uh, ka yes, za što sam ispio na dva kola, ali nije što su mi spale bicikle. Ok, je tu. Ah, opet stavi tu ovi da skočim. Idemo po bicikle. A, di mi je bicikla, tu mi je bicikla, negdje, uzmi, uzmi. Oooot! Ti si to mate to! <laughs> Okej. Okay. Znači, moramo ići sve dogori sad. Ajme, meni. Ok, mogu ja to. Samo vozi. Idemo mate, možemo mi to. uspićo. I evo ga. Ujutro. Uspili smo, idemo sve što smo čekali. Mate, prvi idej. Idemo letiti do Maze Bank. Tamo je. I idemo mi. I believe I can fly. N ne! N ne! N ne! Ajme, sad smo se nič Ne! Ajme, mate. I činim se da tako završava naša pustolovina. <laughs> Gdje mi je bicikla? Ne, još i još ih putuje. Ne, pa ne možeš virovat. Pa ne. <laughs> ok, uh, ovo bi, sve nije još kraj videa, pokušat ćemo doći do bicikla, ali ne vrijeme, ja neću se penja gori ponovo, idemo donje do doli, ajde možda uspijemo, idemo trči, trči, trči. A, kako da trči? O, pre... Previsoka pre litica. Previša strma, nema šanta, preživam, ali... Idemo, YOLO! O, oh, fuck, umra sam. A daj! Zašto ne mogu, oni gledati da ne umrem. Stvari, ja ali postoje takav lič. Ne, to je su šifre, to su čice. samo doli iz Evo, stvar, sad će biti kraj videa, ne I hvala ljudi što ste me gledali. Lajkajte, subscribeajte ako niste. E, ne znam, sad ćemo najvjerojatnije još raditi Octodad, kako me ta igrica, ali e, Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, to sam već ako niste opet ostajte, nema veze briga. <laughs> I to je to. Ne samo da se još ovo za intro, kao te ka to rekao. Da, ono, odinčan, nema puma na kraju videa. Samo ću se baciti doli i to je to. Ajde, ja, a ne, Mateo mi je uzela biciklu. Ajme, ne, ja se vam izda da bi ona trebala biti tu. On mi je uzela biciklu i otiša doli. Ne, pa će skočiti u vodu. Šta će, ajme, onda moram opet kupiti na ubm Kao to mrzim, zašto ne mogu isto ko auto zvat, samo i to je to. To je bilo lakše i to je kraj ovog videa, Ajde, Bog.